Čukovec 77 ovoga proljeća ide na japanski pogon. Totalno je živnulo sve u Čukovcu dolaskom njih i baš se život promijenio u ovom selu. Japanski dvojac, 21-godišnji Sato i 3 godine mlađi Shan, glavna su atrakcija malog međimurskog sela čija momčad igra u 4. rangu hrvatskog nogometa. Navijači, bili mladi ili stari, oduševljeni su novim klupskim pojačanjima, iako ih je sve to na početku prilično iznenadilo. Pa prije bi na lotu dobili, nego da smo znali da bo to došlo. Evo ga, tak je zišlo, ne? Ne baš vjerovati kad su došli. Sretni su i sami igrači, evo i zašto. No stress and very good people and many kids. I like kids and this city people. Mali zafrkanti, atmosfera super i oduševljeni smo s njima. Shan i Sato posljednjih su sezona afirmaciju tražili u Crnoj Gori i prvoj BiH ligi, a onda je zapelo na papirologiji. Montenegro pursued now football club, but problem and come here, Čukovec. I to potpuno besplatno, naglasit će predsjednik kluba. Oni su nama došli kao poklon, jer sve što mi njima trebamo dati, a to je da smo im pružili smještaj, a smješteni su tu u ovom selu. Najnovija atrakcija prve Međimurske lige do terena Čukovca dovela je japanskog konzula. Oni su dobri igrači i jako sam sretan što u Hrvatskoj ima japanskih igrača i što su čak postali lokalni junaci. To je zbilja lijepo vidjeti. Uz sve to onda se očito i hrvatski lako uči. Palačinke, desno lijevo, iza, napred, lopta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sve je okej. Dobar dan, dobro večer, dobro jutro. Noga naprijed, desno lijevo nazad, oko, palačinke. A palačinke su hit same po sebi. Yes, 3 try. Very good. Very good. Ipak, bez obzira na palačinke, planovi su nešto veći. Aha, Dortmund. I like Dortmund is hairstyle is Marco Reus. Together play football. I hope. Yeah. Za sada su tu gdje jesu, na zadovoljstvo cijeloga kraja.